Još jednom dobar dan svima. Ono što bih htio istaknuti u ime stranke Fokus je da nam je vrlo zanimljiv ovaj koncept najave poreznog rasterećenja, gdje zapravo jedino što je do kraja sigurno je porezno opterećenje. Dakle, imamo situaciju da je najavljen siguran rast trošarina već ovo ljeto, što će podići cijenu goriva i samim time, dakle, će pojačati inflacijske pritiske, jer znamo da je gorivo vrlo bitno za inflaciju. Dakle, to je ono što je sigurno. E sad, ono što je upitno i o čemu se tek razgovara, što je samo u najavi, je neko potencijalno rasterećenje tek od prvog iduće godine. Zašto je to sada već predstavljeno kao sve zajedno kao porezno rasterećenje, stoga upitno, jer znamo da imamo veće poreze kroz trošarine, a upitno je da li ćemo dobiti manje poreze kroz neke smanjenja nekih drugih poreza. To vidimo primjerice kroz jučerašnje izjave ministara Primorca i Piletića, dakle, gdje nisu bili do kraja usklađeni primjerice oko poreza na dohodak, gdje je jedan rekao da će se prepustiti gradovima i općinama, dakle, uređivanje visine poreza na dohodak, dok je drugi rekao da će se smanjivati stope poreza na dohodak, dakle, dosta toga je tu još uvijek nejasno. Nejasno je i kako točno misle urediti i dio takozvanog odbitka za obračunavanje doprinosa za mirovinsko osiguranje, jer ne može se on primjenjivati, to jest bilo bi potencijalno i ustavno upitno ako se primjenjuje samo na one sa manjim plaćama. Vjerojatno bi se onda po uzoru na porez na dohodak morao primjenjivati na sve jednako u nekom fiksnom iznosu. No tu isto tako treba naglasiti da se, ukoliko se ove, ponavljam, samo najave i realiziraju, da se ide u smjeru daljnjeg kompliciranja sustava poreza na dohodak, dodatno se komplicira i sustav mirovinskog osiguranja. Sad zamislite neku inozemnu kompaniju koja planira investirati u Hrvatsku, a svaki grad ili općina ima svoj sustav poreza na dohodak, uz sve druge, dakle, neka pravila, porezne zakone koji se na to primjenjuju. Dakle, i dalje kompliciramo ulaganja u Republiku Hrvatsku. Ponovio bih, tj. Naglasio bih da stranka Fokus je za smanjenje poreza, mi to već provodimo tamo gdje smo u prilici kroz smanjenje cijelog niza lokalnih nameta, međutim ovdje je vrlo upitno da li ćemo dobiti smanjenje poreza, ono što je sigurno je da ćemo dobiti povećanje trošarine i da ćemo dobiti još kompliciraniji i porezni i mirovinski sustav.